Razmišljali smo da li da se oglasimo ili ne. Na koncu smo ipak odlučili da je potrebno jednim priopćenjem možda pojasniti više naše stavove i ako je ikako moguće, može čak i pokrenuti jednu javnu raspravu o nama, o ovom jednome dosta složenome pitanju. Svjesni smo da je situacija složena, svjesni smo da će biti različitih reakcija na ovo naše priopćenje, ali jednostavno smatramo da je važno, budući da osluškujemo glas našeg vjernog puka, pratimo neke događaje u našem hrvatskom društvu, a kao komisija Hrvatske biskupske konferencije, koja je pozvana promicati pravednost i mir, upravo smo i zaduženi i imamo obvezu progovoriti o određenim društvenim pitanjima. Pritom bih prije na početku želio istaknuti nekoliko naših načelnih postavki, jer ne bismo željeli da nas se krivo interpretira i ja duboko vjerujem u vašu profesionalnost i ne bismo željeli da nam se u usta stavi možda nešto što mi uistinu nismo rekli ili ne želimo reći. Kao prvo, ovo naše priopćenje, i to smo ovdje jasno naglasili, ni na koji način ne želi zadirati u akademske slobode, niti ni pravo pojedinih sveučilišta i fakulteta da osnivaju i provode određene studijske programe. To nam nije nikakva nakana. U konačnici, ja mogu reći, nas je Justicije Pax 11 članova, svi nas 11 smo akademski profesori, pripadamo akademskoj zajednici, predajemo različite kolege različitim fakultetima, ljudi smo od znanosti i znamo što znači akademska sloboda. Na tome, ni na koji način ne želimo zadirati u akademske slobode. Drugo, bez obzira na određene prijepore, ovdje uistinu izlazimo kao komisija Hrvatske biskupske konferencije, što smo i do sada redovito činili i radili, i ne bih želio da nas na neki način nas itko dovodi u nepovezanost sa nekim političkim strankama ili nekim ideološkim strujanima. Mi samo želimo ovim priopćenjem zatražiti određene odgovore. Te odgovore trenutno nema. Želimo legitimno postaviti određena pitanja, nadajući se da ćemo na ta pitanja i dobiti određene odgovore. Prema tome, ne bih želio da se na bilo koji način nama stavi usta da bi mi išli zatim da zabranjujemo neke studijske programe. Ovo naše priopćenje ni na koji način ne želi implicirati da bi mi išli prema nečijoj zabrani ili nekom ukidanju ili ne znam bilo što. Želimo i tu neke stvari jasno pojasniti da nas ne bi, ovdje govorim sad kao u ime crkve, ne bi zloupotrebljavali. Želimo jasno pojasniti svoj stav prema tom pitanju i to vrlo dobronamjerno, jer često u medijima se crkvi stavlja u usta što ona nikada nije ni rekla. Tu ću jasno naglasiti. Sveta Stolica je međunarodni čimbenik. Ona je međunarodno priznata država. Kao takva, redovito sudjeluje na međunarodnim konferencijama. Sveta Stolica je priopćila da načelno prihvaća Istanbulsku konvenciju. Osobito u onom njezinom dijelu koji se tiče sprečavanja nasilja nad ženama i borbe protiv toga nasilja. Sveta Stolica je samo u svom priopćenju izrazila rezerve na 4 članka i rekla da prihvaća Istanbulsku konvenciju, ali sa rezervama na ta 4 članka. Zašto je izrazila rezerve? Zato što su se u ta 4 članka po prvi puta upotrijebili određeni pojmovi koji su bili strani međunarodnom pravu i koji su bili vrlo dvoznačni i nije se znalo kako će se tumačiti. Ja sam imao u rukama i popratno priopćenje koje je pratilo Istanbulsku konvenciju kao dodatno tumačenje
u tim dodatnim tumačenjima koji nisu sastavni dio same konvencije, nažalost, ta četiri članka su se tumačila u duhu rodne ideologije. I zato je kada je došlo do ratifikacije Istanbulske konvencije u Hrvatskom saboru, na zahtjev javnosti, Hrvatski sabor je donio interpretativnu izjavu kojom je isto rekao da odredbe konvencije ne sadrže obvezu uvođenja rodne ideologije u hrvatski pravni obrazovni sustav i obvezu promjene ustavne definicije braka. Drugim riječima, Hrvatski sabor je se obvezao da ova sporna četiri članka koja imaju dvosmislene pojmove u hrvatskom društvu će se tumačiti tradicionalno i neće biti tumačeni u duhu rodne ideologije. Želimo da se Hrvatski sabor, ono što se obvezao, da to i dalje poštuje. U tom smislu su se pozvali i na izjavu Istanbulske konvencije Znanstvenog vijeća za obrazovanje i školstvo HAZU-a, koji su 2017. uputili čelnicima i državnim tijelima Republike Hrvatske i zainteresiranoj javnosti i rekli su da se u hrvatski obrazovni sustav ne treba unositi zasade bilo kakve partikularne ideologije, pa ni rodne. Ističu da mi pripada u jednom drugom kulturološkom ambijentu i da trebamo njegovati svoju srednju evropsku tradiciju. I zatražio je od crkve u pojedinim zemljama da se preispita njezin utjecaj i da se provede jedna znanstvena, jedno znanstveno istraživanje o toj ideologiji. I ja mogu reći da će i naša Hrvatska crkva pridonijeti tom znanstvenom istraživanju i da ćemo se uključiti u taj poziv koji je Papa Franjo uputio. On je čak rekao da upravo rodna ideologija koja poništava razlike između muškarca i žene, zapravo poništava čovječanstvo, da istaknuto da naše postavljanje u svijetu nije pouk slučajnosti, već smo dio plana Božje ljubavi. I da smo poznali izaći iz izolacije samoreflektnog ega i ostvariti Božji plan ljubavi za sebe i za druge. Najkonkretnije ovo problematici progovorila je deklaracija Dignitatis Infinita o ljudskom dostojanstvu Dikasterija za nauk vjere 8. travnja ove godine. Zato me ne možemo zatvorati oči i reći da se takva jedna ideologija ne pokušava progurati u različita društva, ne samo u hrvatskom društvu. I jasno da je crkva rekla da je to neprihvatljivo, ne samo kršćanskoj antropologiji, nego i opće ljudskoj civilizacijskoj baštini, koja je jednostavno utemeljena na odnosima spolova, a iz tih spolova onda i slijedi jedan određeni rodni identitet koji jest i kulturološki oblikovan. Međutim, ako ti rodni studiji razdvajaju spol i rod, znači promiču rodnu ideologiju, onda su oni od danas neznanstveni i oko tih studija mi se ograđaju. Prema tome, crkva nije protiv znanosti, dapače traži dijalog, podupire znanstveno istraživanje roda, ali smo protiv ideologizacije znanosti kada se pod vidom znanosti promiče nešto što zapravo nije objektivno točno i kada se u ideološkom smislu razdvaja spol i rod, što je jednostavno zdravom razumu po meni jasno da se to ne može. Mi u crkvi se bavimo pitanjima rodne ideologije i svjesni smo da je ona vrlo kompleksna i sama kao takva vrlo fluidna i da ima mnogo podvrsta i smjera. Ajde, probajte mi vi definirati šta je to New Age. 100 vrsta, 100 podvrsta. Njima svima je zajedničko to da rastavljaju biološki spol od roda. I da promiču jednu samovolju, da se svako može opredijeliti kako hoće, bez obzira na svoju biološku danost. Dakle, nastavno na sve ovo što je profesor Dugalić rekao, o iskustvima koja već imamo u hrvatskom obrazovnom sustavu, navesti samo par primjera, ima kud i kamo više, koji govore o sve većem prodoru rodne ideologije u naš obrazovni sustav. Ono što smo ovih dana vidjeli, to je da je Agencija za obrazovanje, jedno hrvatsko državno tijelo,
predočilo dokument koji se zove Standardi spolnog odgoja u Europi, u kojemu na stranici 40. prema jednom dijelu koji se zove matrica, bi djecu od rođenja do 4. godine, to su zapravo jaslička i vrtićka djeca, trebalo učiti o spolnosti na, ja to sažimam, rodno prihvatljiv način. Kad pogledate elemente te matrice za tu dječju dob, onda se zapravo i eksplicitno i implicitno promovira rodni identitet u tako male djece i potiče se, moram upotrijebiti jednu vrlo ružnu riječ, a to je na odurne prakse, to je moja riječ, gdje se recimo govori o poželjnosti masturbacije i takvih tjelesnih užitaka djece od 0 do 4 godina. Što se tiče, to su djeca. Znamo isto tako da je u dokumentu PISA za 25. godinu se tražilo od ravnatelja škola da odgovore na pitanje koliko je učenika pohađalo njihovu školu, pa je uz brojku koju su trebali unijeti, trebalo odgovoriti koliko je to bio broj dječaka, koliko broj djevojčica i kao treće broj učenika koji su rodno nebinarni. Što se tiče, dakle, sve počinje s djecom i mi znamo da je svim ideologijama jako važno da pod svoje dobiju djecu. Zanemarujući međunarodne dokumente, konkretno u Hrvatskoj, kojih je Republika Hrvatska stranka, a to je među najvažnijima kada je riječ o djeci, prvi protokol Konvencije za zaštitu ljudskih prava i temeljnih sloboda, koji govori o pravu roditelja da utječu na obrazovni sustav u smislu odgoja njihove djece u školama, koji mora biti u skladu s njihovim roditeljskim i filozofskim uvjerenjima i vjerskim uvjerenjima. Što se tiče visokog obrazovanja, na mnogim fakultetima sveučilišta u Zagrebu, nije mi poznato za druga hrvatska sveučilišta, donose se pravilnici o rodno osviještenom ponašanju, te se nastavnike sili da idu na različite edukacije upravo o prihvatljivosti rodnih ideologija. Svaka visokoškolska institucija, dakle, i sveučilište, uživa autonomiju prema Ustavu Republike Hrvatske na način da samostalno odlučuje prema izrijekom članku 68. Ustava o svojem ustroju i djelovanju, ali podcrtavam u skladu sa zakonom. To znači da sveučilište nije i ne može biti ni iznad niti izvan zakona.